Nestao je u Zagrebu, ostavivši za sobom samo tragove neriješenog slučaja koji i danas izaziva brojna pitanja. Na kraju ću vam pokazati kako su istražitelji pokušali obnoviti njegov posljednji dan, što će vam odatle dati potpunu sliku o slučaju. Ja sam vaš voditelj kroz tajne i neriješene slučajeve, a danas ćemo se baviti slučajem jednog mladića koji je nestao u Zagrebu. Priča počinje jedne obične večeri kada mladić napušta svoje stanove kako bi otišao u grad. On je rekao svojim prijateljima da će se vratiti kasnije, ali to nije učinio. Njegovi prijatelji su prvo mislili da je otišao kod neke kolege ili da je samo izišao van da se prošetka, ali kako je vrijeme prolazilo, tako su i njihove brige rasle. Prva tačka našeg istraživanja je što se dogodilo te večeri. Prema svjedočenju njegovih prijatelja, mladić je bio potpuno normalan i nije pokazivao nikakve znakove zabrinutosti ili nepokojstva. Oni su također rekli da je mladić imao planove za idući dan i da je bio u dobrim odnosima sa svima oko sebe. Što se dogodilo poslije njihovog rastanka, još uvijek nije jasno. Druga tačka na koju smo se fokusirali jeste njegova porodica. Oni su rekli da je mladić bio potpuno normalan i da nije imao nikakvih problema koji bi mogli dovesti do njegovog nestanka. Međutim, kasnije su otkriveni neki detalji koji ukazuju na to da je mladić možda imao neke osobne probleme koje nije želio da podeli sa drugima. Treća tačka je istraga samog nestanka. Policija je počela istragu odmah nakon što su primili izvještaj o nestanku. Oni su prvo pregledali njegove stana, a zatim su počeli intervjuisati njegove prijatelje i poznanike. Međutim, kao što je istraga napredovala, tako su se i pitanja ala. Gdje je mladić otišao te večeri? Je li on išao sam ili sa nekim? Da li je on imao neke neprijatelje koji bi ga mogli ugroziti? Kao što smo nastavili istragu, otkrili smo neke zanimljive činjenice. Na primjer, njegov mobilni telefon je bio isključen odmah nakon što je on nestao, što je policiji otežalo da ga pronađe. Također, neki svjedoci su rekli da su vidjeli mladića kako hoda sam u jednoj od ulica u Zagrebu, ali kao što su pokušali da ga slijede, on je nestao u gužvi. Sada, na kraju ove priče, ću vam pokazati kako su istražitelji pokušali obnoviti njegov posljednji dan, što će vam odatle dati potpunu sliku o slučaju. Oni su koristili različite metode, kao što su analiza mobilnog telefona, pregled svih dostupnih snimaka sa sigurnosnih kamera i intervjuisanje svjedoka. Kako su sve ove informacije bile skupljene i analizirane, istražitelji su počeli da grade sliku o posljednjim satima mladićevog života. Iako još uvijek nema definitivnog odgovora na pitanje šta se dogodilo s njim, ova istraga je pokazala koliko je važno da se svaki detalj uzme u obzir prilikom rješavanja takvih slučajeva. Pretplati se za novu istinitu priču svake sedmice. Zaprati trag tame i uključi zvonče.